Lijep pozdrav moj 6. Evo danas ćemo se upoznati s selekcijom rješavanja linearnih jednadžbi s jednom nepoznanicom. Evo odmah idemo s primjerom pa ćemo vidjeti kroz primjere kako rješavati. Prvi primjer imamo, riješimo jednadžbe i provjerimo njihova rješenja. U prvom primjeru imamo 2x jednako je 5. Znači već smo naučili da nepoznanice stavljamo na lijevu stranu, ostale poznanice brojeve na desnu stranu. 2x jednako je 5, znači ono što moramo napraviti je staviti kosu crtu i podijeliti sa brojem koji nam se nalazi uz x. Uz x nam se nalazi broj 2, pa zato jednadžbu dijelimo sa brojem 2. Nakon toga napišemo x je jednako 5 polovina, znači 5 podijeljeno sa 2. Ono što trebamo provjeriti, znači uvrstiti u jednadžbu i vidjeti je li rješenje odgovara. Znači vratimo se sad na početan primjer jednadžbe, umjesto x uvrstit ćemo ovo rješenje koje smo dobili pa idemo provjeriti. Pišemo 2 puta, znači 2 puta, umjesto x uvrštavamo 5 polovina, jednako je 5. 2 i 2 kratimo, podijelimo sa 2, 2 podijeljeno sa 2 je 1 i 2 podijeljeno sa 2 je ponovno 1. Pomnožimo, 1 puta 5 je 5, kroz 1, znači 5 kroz 1 je svejedno 5, jednako je 5. Znači lijeva strana jednaka je desna. Znači to smo dobili rješenje da nam je lijeva strana odgovara, znači jednaka je desnoj strani. Idemo na primjer pod b. Imamo jednadžbu minus 3x jednako je 7. Znači ponovno krećemo od toga da podijelimo sa brojem koji nam se nalazi uz x. Broj uz x je broj minus 3. Podijelimo sa minus 3, x je jednako minus 7 trećina. Ponovno provjeravamo, znači uvrstit ćemo umjesto x-a broj koji smo dobili, pa pišemo minus 3 puta, umjesto x-a uvrštavamo minus 7 trećina, jednako je 7. Ponovno možemo pokratiti, znači minus 3 podijeljeno sa 3 dobijemo 1 i 3 sa 3 podijeljeno je 1. Kod množenja minus 1 puta minus 7, minus puta minus daje plus, a 1 puta 7 je 7. I lijeva strana ponovno odgovara desnoj strani. Evo riješit ćemo sad zajedno ovaj primjer dolje. 2x jednako je 1. Znači što trebamo prvo napraviti? Podijeliti broj koji nam se nalazi uz x. Znači stavimo kosu crtu, pišemo znak dijeljenja, podijelimo sa broj uz x, to je 2. I pišemo x je jednako 1 polovina. Evo. U zadatku nije navedeno da trebamo provjeravati, pa onda nećemo. Znači samo ćemo izračunati koliki nam je x. Evo, sad ćete vi se prepisati, znači primjer pod b, pa si odmah prepišite, minus 8x jednako je minus 3, znači podijelit ćete brojem uz x. Znači podijelit ćete jednadžbu sa brojem minus 8. U c primjeru 3x jednako je minus 2, podijelit ćete jednadžbu sa brojem uz x, podijelit ćete ga sa 3. I u d primjeru minus 6x jednako je 11, ponovno dijelite jednadžbu sa minus 6. Evo, nadam se da ćete to moći izračunati. Prepišite si pa idemo na drugi zadatak. Sad imamo jednadžbu gdje imamo 2x plus 5 jednako je minus 12. Evo ja ću vam pomoći prvi primjer. Nepoznanice nam idu na lijevu stranu, pa pišemo 2x jednako je. Znači na desnoj strani nam je minus 12, njega samo ostavljamo. Ono što smo već prije naučili, ako brojeve, znači sad imamo ovdje plus 5, trebamo prebaciti na desnu stranu, mijenja im se predznak. Znači plus 5 sad će preći u minus 5. Znači još jedanput ponavljam, x-evi nepoznanice na lijevu stranu, poznanice one brojeve idu na desnu stranu. I sad izračunam. 2x prepišemo, jednako, minus 12, minus 5, to je minus 17. I sad smo ponovno došli na primjer koji smo rješavali gore u primjeru 1, podijelimo x sa brojem koji se nalazi uz x. Znači podijelimo ga sa 2 i pišemo x je jednako minus 17 polovina. Evo, je li teško? Nadam se da nije. Evo, prepišite još primjer b. 4x
minus 15 jednako je minus 2. Znači, prebacit ćete x-eve na lijevu stranu, brojeve na desnu. Znači, tu paziti, minus 15 preći će u plus 15. Evo, stavila vam još kratko da si prepišete zadatke i evo, to je to za danas. Lijep pozdrav!